Ivana Maletić, bardzo proszę. Zahvaljujem. Privremena evaluacija programa Obzor 2020 izuzetno je važna za što bolju pripremu novog devetog okvirnog programa za istraživanje i inovacije za razdoblje iza 2020. Važno je da tijekom evaluacije kontaktiramo korisnike, znanstvenike i poduzetnike jer moramo čuti njihov glas i odgovoriti na njihove potrebe. Oni traže ubrzanje provedbe, traže pojednostavljenje, više sredstava srednjim i malim poduzetnicima, traže povezivanje s ESI fondovima i ujednačavanje pravila i to kako bi se što veći broj projekata mogao financirati jer znamo da mnogi ne dobiju financiranje iz Obzora. Uz to premalo su zastupljene najmanje razvijene države članice i moramo pronaći za to rješenja i kroz ovaj program, a s ciljem jačanja jedinstvenog europskog istraživačkog prostora. Hvala. Hvala.